Dobrodošao u video. Danas ću ti objasniti kako bih ja radio da sam zauzeta žena i odradio trening za donji dio tijela u 45 minuta. Danas je postao luksuz potrošiti sat i pol, 2 sata vremena u teretani, međutim, kao i ja sam i vjerujem kao i ti, nemaš vremena za toliko provesti vremena u teretani, tako da ćemo napraviti trening za 45 minuta za noge koji je jako dobar, jako strukturiran, te ima ono što nam je najbitnije. Ovakav tip treninga koriste i moje klijentice sa kojima sam ostvario vrhunske rezultate, ništa puno ne skrivam, sve ću ti dati iskreno kako radim s njima, tako ću pokazati i tebi. Ajmo na trening. Kao prvi dio svakog treninga nam je zagrijavanje. Kako se zagrijavamo i zašto se zagrijavamo? Zagrijavamo se prvo na nekom kardio rekvizitu, evo ja sam uzeo airbike, to može biti ili bicikli ili običan traka za trčanje, stepenice, što god vama više odgovara, što god vi više preferirate. Prvo odradimo zagrijavanje, odnosno da se ugrijemo kako bi digli radnu temperaturu tijela. Znači da vidimo lagano da se zapušemo, da lagano znoj se pojavljuje na čelu. Što se tiče samih kardio vježbi, radimo ih 5, 7 do 10 minuta koliko ti odgovara. Cilj nam je da podignemo radnu temperaturu tijela. To je ista stvar kao i kad kamiondžije voze kamion. Prvo ga šta naprave, upale i ostave ga da se kamion sam zagrije kako ne bi došlo do kvara. Tako i mi ne idemo u trening hladni, već nakon zagrijanja kad podignemo radnu temperaturu tijela idemo na trening da se ne bi ozlijedili. Nakon kardio aktivnosti odradit ćemo dinamičko istezanje nogu i malu mobilnost kukova. Prvo ćemo odraditi pregibače kuka, znači 1, 2, 3 na titraje, opružimo nogu, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Promijenimo nogu, možemo napraviti 5 do 10 ponavljanja svake noge kako bi se dobro zagrijali. Nakon toga stavimo ruke sa strane, pokazat ću ovu stranu, malo će vam biti jednostavnije. Dignemo se i titramo. Spustimo noge, pogled gore i privučemo si malo stopalo, stavimo ruku van i spuštamo nogu dolje, koljeno do poda. Tako i drugu stranu. Također možemo sjest, raširimo noge i radimo na mobilnosti kukova. Evo, to su vježbe koje bi ja preferirao za samo zagrijavanje. Također, što je jako dobro prije samog treninga nogu, da aktiviramo i core. To ne mora biti dugotrajno, to možemo stati u plank tipa 30 sekundi do minute, jednu seriju. Uzmemo plank, stisnemo i držimo. Nakon aktivacije kora možemo odraditi par glute bridgeeva ili sličnih vježbi sa bodyweight opterećenjem, samo kako bi još dodatno zagrijali mišiće i potakli na pokret koji ćemo izvoditi tokom treninga kao i čučanje. I to mogu biti samo 10 ponavljanja. Zagrijani smo, spremni smo za trening. Što se tiče prve vježbe, za prvu vježbu uvijek radimo i kralja vježbi, a to je čučanje, odnosno squat. Kod čučanja je bitno također prije nego što krenemo raditi da uhvatimo, moj savjet je malo uže šipku. Kad se budemo podvlačili pod šipku da budemo našpanani, odnosno da aktiviramo više leđa i ruke. I kad pozicioniramo, stanemo ispod šipke, podignemo, izvučemo se. Kad radimo čučanj, bitno je također dobro znati se pozicionirati, a to je najčešći problem bude sa stopalima, pa ljudi ne znaju kako da stanu. Gledaj što ti ugodnije, stopala mogu biti, prsti gledati i naprijed, mogu biti blago van, mogu više, što god ti ugodnije i nema pogrešne stvari. Meni je ugodno malo širje od ramena i blago prsti prema van. I kad idemo prema dolje, znači napravimo udah, zadržimo, dolje, gore, dolje, gore. Također možemo raditi i dublji oblik čučnja gdje ćemo ići puno dublje, ali možda je nepotrebno zato što se može desiti pelvis tilt, odnosno povlačenje zdjelice. Idemo udah, izdah, udah, izdah. Kad vraćamo šipku, pogotovo sa tegovima, nemojte puno gledati kako ju vraćate, zato služe osigurači. Nagnite se, spustite, pogledajte
da budete sigurni. Na prvom mjestu je sigurnost, ne trebate paziti točno jel ste stavili svaki dio, može se desiti da ju stavite na rub te da padne i ozlijedi vas. Osigurači su stvoreni tu da ih slobodno lupite. Što se tiče prve vježbe, odnosno čučnja, radimo 4 serije, 8 do 12 ponavljanja, slobodno težih ponavljanja, tako da to je to. Druga vježba nam je hip thrust. Naravno, ja nisam sada stavljao opterećenje jer snimam ka vama, vama će biti naravno opterećenje. Kako se pozicioniramo? Pozicioniramo se tako da leđima se naslonimo na klupicu, znači donji dio lopatica nam je na klupici, koljena, nadkoljenicu, podkoljenicu po 90 stupnjeva i kontrolirano se spušta prema dolje. Ne dat da nam kukovi propadaju, već se spuštamo cijelim donjim dijelom. Kontroliram pokret, dolje udah, gore izdah, dolje udah, gore izdah. Jedna mala varijanta koja služi dosta ljudima, pogotovo ženama, da kad se oslonimo samo na pete, više aktiviramo guzicu. To je jedan hak koji vam može pomoći da bolje aktivirate gluteus. Što se tiče, čekaj sad dok ja izađem. Što se tiče samog hip thrusta, odradit ćemo 4 serije od 10 do 12 ponavljanja, te gledaj uvijek da radiš sa većim opterećenjem, odnosno ovo je vježba na koju se može staviti dosta kilograma, tako da ovo je vježba sa šipkom, također većina teretana danas inovativnih ima i spravu za hip thrust, tako da poslušaj se sa spravom i još će ti biti sigurnije i ugodnije. Treća vježba je RDL, odnosno Romanian deadlift, rumunjsko mrtvo dizanje. Vježba hip thrust je bila za gluteus, ovdje pogađamo dominantno zadnju ložu, odnosno stražnje mišiće natkoljenice i također gluteus. Šta nam je kod ove vježbe? Kad idemo po šipku, nećemo saviti leđa kao pas kada kaka, već ćemo ići u deadlift, uhvatiti širje i podići se. U redu, kad smo se podigli, šipku ćemo uhvatiti u širini ramena, stavit ćemo noge stopala nam mogu gledati prema naprijed i u širini ramena. Za vrijeme samog pokreta, što je jako bitno, ne idemo se naginjati prema naprijed, već si stavi u glavu da trebaš guzicom dodirnuti zid iza. Znači radimo hip hinge, guzicom dodirnuti zid od iza i spuštamo šipku po nogama. I blago skvrčimo koljena, koljena nisu potpuno opružena i potpuno ravna, blago skvrčimo, spuštamo se, podignemo. Polako spuštamo, podignemo. Polako spuštamo, podignemo. Također, za bolju aktivaciju i da budemo stabilni, idemo kao lomit šipku i napravimo vanjsku, kako bi dodatno bili stabilni i aktivirali i leđa, napravimo vanjsku rotaciju, s tim ćemo aktivirati više latissimus i kad radimo s većim opterećenjem, bit će nam puno ugodnije i lakše. I kada vraćamo, opet se ne skvrčimo, već odemo u čučanj, ostavimo i nas i to je to. Što se tiče RDL-a, odradit ćemo 4 serije od 10-12 ponavljanja. Također kod ove vježbe je jako bitno da u početku ne idemo sa velikim opterećenjem jer može biti dosta pogubno za leđa, odnosno može biti previše fokus na donji dio leđa. Također kad imamo na neke veće opterećenja od 100 pa nadalje kilograma, dobro je koristiti pojas, to je za naprednije vježbače koji će nam napraviti veći intraabdominalni tlak i očuvati mišiće kora, odnosno održati leđa i sve ostale mišiće. Što se tiče četvrte vježbe je cable kick, vježba u kojoj dominantno pogađamo gluteus. Ona je više izolacijska vježba, pozicioniramo se, zakvačimo traku za nogu, uhvatimo se za spravu vrlo čvrsto, nije nam potrebno nikako povišenje, iz kojeg razloga, zašto ljudi većinom stave povišenje pa ništa im zapravo ne koristi. Bitno nam se malo odaljiti od sprave, napraviti pretklon, odnosno hinge i pustimo spravu da nam povuče nogu, kad istegnemo gluteus radimo kick. Koji je još jedan hak, da ne poguramo samo nogu petu prema gore, već u zadnjoj poziciji blago izrotiramo prste prema naprijed i uključimo zapravo i ostatak gluteusa. Uključimo i gluteus minimus, medius uz sam maximus. Pretklon, ispravimo se. Pretklon, ispravimo se. Tako odradimo i jednu i drugu nogu
3 serije, 10 do 12 ponavljanja. I zadnja vježba za noge nam je calf raises, gdje to često budu sprave u stojećem obliku ili sjedećem obliku, takozvani konjić. Također, ako nemate sprave, možete iskoristiti bilo koju uzvisinu i raditi sa slobodnim opterećenjem, sunožno i s jednom nogom, s dodatnim opterećenjem u rukama. Ja ću sad pokazati na spravi, nema puno komplikacije. Uđemo pod spravu, stanemo 1/3 stopala na postolje i spuštamo se petom maksimalno nisko koliko ide i što više gore. Maksimalno istegnemo što više možemo i gore. I to je zadnja vježba koju radimo za noge. 3 serije isto, 12 do 15 ponavljanja. Što se tiče same progresije i kako napredovati, tu najčešće stanu osobe s napretkom u teretani, treba podizati opterećenje. Znači, ako radimo tipa hip thrust i možemo sa 70 kg 15 ponavljanja, trebamo podići možda na 80 kg, na 80 kg i raditi 12 ponavljanja. Pa čak probati 1-2 serije na 85-90 kg naprijed 8 do 10 ponavljanja i tako gledati stalno sam progres. Također možemo opteretiti više same mišiće da radimo ekscentričan dio pokreta vrlo sporo, kontrolirano, odnosno taj negativni dio pokreta, a pozitivni, odnosno koncentričan, vrlo eksplozivno, brzo i snažno. Tako ćemo bolje kontrahirati same mišiće. Kad se već zagrijemo, kad idemo na prvu vježbu i radimo prvu seriju čučnja, a odradili smo 4 radne serije, svakako bih preporučio 1 do 2 serije zagrijavanja i samog čučnja. Ako nam je u čučnju radna serija, dajemo primjer 60 kg, prvu bi odradio s 20 kg, odnosno toliko šipka ima, sljedeću seriju bi odradio s 40 kg, to je sve još dodatno zagrijavanje, nekih 8 do 10 ponavljanja da se malo zagrijemo i onda idemo 4 serije po 60 kg radne serije kako bi se aktivirali. Tako da to je, radimo zagrijavanje na prvoj vježbi, kasnije onda na hip thrustu i na svim ostalim vježbama nemamo potrebe, već odmah idemo na radnu seriju jer smo ugrijani i zagrijani. Ovakav tip treninga će ti izgraditi jake, snažne i oblikovane i noge i gluteus. Što se tiče ovakvog treninga možemo raditi 2 do 3 puta tjedno, ovisi kako smo strukturirali ostatak dio tjedna. Ne možemo biti prenakrcani jer mora postojati odmor između mišićnih skupina. Također moje klijentice treniraju na ovaj princip donji dio tijela i imaju izvanredne rezultate što se tiče gubljenja masnog tkiva, što se tiče zatezanja mišićne mase. Također nek vam jedan veliki fokus bude na pravilno izvođenje ovih vježbi zato što čučanj, rumunjski deadlift, hip thrust mogu biti dosta opasne jer se dižu malo veće opterećenja. Tako da budite pažljivi kada radite, gledajte da radite pravilno. Također na mom Instagram profilu benjamin.matosevic možeš pronaći u opisu profila link koji te vodi direktno na moje mentorstvo, odnosno na poziv gdje ćemo se čuti, gdje ćeš mi reći svoje probleme i gdje ću ti objasniti kako radi sustav mentorstva, kako bi došli do tvojih rezultata i do tvoje transformacije. Moje klijentice su uz djecu, uz obitelj, uz obaveze, uz posao, sa ovakvim tipom treninga skinule kilograme, izgradile svoje tijelo, te ako su mogle one, zašto ne bi mogla i ti?